mislim, danas znoji, je li teško pobijediti? Pa moram priznat sve teže, evo, danas smo baš igrali i morat ću na sebi to raditi, definitivno, da mi ne bi priprijetila još malo. Da će trenera uzeti? Da, to morat ću biti prvi čovjek na svijetu koji će, trener koji će imat svog trenera. Trener ti je zabrinut, kaže da je svakim danom sve teže te dobiti. Pa da, ono, u početku je već mogo, ono, dobijemo lagano, ali kako teče vrijeme, sve sam bolja i evo, stiše ga pobada. Trenutno je zaista užitak s njom raditi, ona ima radne navike, ona je uz svoj talent koji posjeduje, vrlo je vrijedna, zna što želi i samim time je lijepo s njom raditi. Većinom su pripreme najteži dio jer jako su teške i fizički i psihički, a na turniru vam reći, ono, igram jedno kolo na dan po sparovi i to mi je malo odmora. Pripreme većinom traju oko 2-3 tjedna, prvo se kondicijskim pripremom i onda tenis. Ima dana kad ne igraš uopće tenis? Ima jednom tjednom, nedjeljom je slobodno. Aha, ili ti fali? Ne, odmoram se. Ako se posloži volja djeteta, ako se posloži obitelj koja podupire dijete u tom teniskom razvoju, ako to financijski može pratiti, jer tenis je dosta zahtjevan u financijskom smislu, sport jako puno iziskiva i novaca i vremena i putovanja po svijetu, ako se to posloži i stvori se jedan dobar tim ljudi oko samog igrača, mislim da su onda velike šanse da se napravi jedan veliki, lijepi sportski rezultat, evo ko su ga mi ostvarili bavljenih 10 godina ovog tenisa sami. Što očekujete u Australiji, kakva je konkurencija? Pa gledajte, konkurencija je jaka, na Grand Slamovima nema slabih igrača, jel? Tamo su sve dobri igrači. Ana je jedan od favorita, naravno, ali to joj ne daje za pravo da bi se i malo opustila, jel? Ona samim time što je favorit, svi će gristi, svi će joj htjeti pobijediti, jel? I zato ona mora biti bolja nego ikad da bi pružila dobru igru i dobre rezultate. To ti je, nije prvo veliko putovanje u Australiju, u Americi si bila nedavno? Da, bila sam 7 godina za redom u Americi, tako da sam navikla na ta druga putovanja, ali malo duže pa ćemo biti. Kako je u prošlom Americi, to je bilo nedavno? Osvojila sam jedi Hair i Orange Bowl, najčetvira poslije Grand Slamova i ostalo sam sretna. Prošle godine nismo imali ranking da igramo prvi Grand Slam sezone, ovu godinu smo izuzetno zadovoljni jer je Ana uspjela rani, mislim što još u svijetu niko nije napravio, sa 860. mjesta došla je na 4. mjesto svjetske rang ljestvice, tako da ove godine krećemo u Australiju kao druga nositeljica. Koji ti je najomiljeniji način da pobjediš protivnika? Izlazak na mrežu, neki poseban udarac koji voliš? Pa, većinom radim winnere i s forehandom i s backhandom i ja i dosta sam agresivna, tako da većinom igram napadački tenis. Vidim da ti trener raširen po terenu. Da, stoji u ogradi i vraćam moje lopte. Je vi igrate tenis? Da, ja sam inače nogometaš, igrao sam 10-12 godina po, ajmo reći, nižim ligama nogomet, ali kad sam prije 12 godina, kad mi je starija kćerka krenula u tenis, uzao prvi put u reket, zaljubio sam se kao 15-godišnjak u curu i praktički sam ostavio loptu nogometnu i uzao sam reket u ruke i sad sam, ajmo reći, solidna rekreativac. Ali za usporedbu sa mnom, možda mogu uzeti Gen 2 ako mi ja ne dozvolim.